koji je, moram to sada odmah reći, pobjednik na državnom natjecanju u svojoj kategoriji, pa pozdravimo ga jednim aplauzom. Pozdravljam sve nazočne, evo, na čelu s našim gostima, našom ravnateljicom, predstojnicom kateheskog ureda, Ksenijom, našeg promotora lista Sinišom, koji nam je već bio gost. Pozdravljam drage učenike, članove Agape-a. Danas ja i zajednica Agape dvostruko slavim. Najprije 15 godina djelovanja, to je od 1999. do 2014. To je vaše godište, prvi razred, malo tu negdje. Nije lako bilo ustajati 15 godina, ali evo, s pomoć mnogih, što ćete čuti kasnije, uspjeli smo. Druga stvar je promocija ovog našeg lista Agape, trećeg po redu, o kojem će kasnije malo ljepše i puno drugačije i obavijestiti vas naš Siniša. Ja ću sada dati riječ našoj ravnateljici koja želi ovdje skup i ovo naše druženje i promociju na neki način otvoriti svojim riječima. Hvala. Evo, drago mi je da vas vidim u jednoj podršci našem vjeroučitelju koji, znate, svi zaista 15 godina neumornog truda i rada, prvenstveno vas stalno podsjećajući na one ljudske vrijednosti koje vjerojatno ponekad svi zaboravljamo. To je znači i solidarnosti, i humanosti, i naravno nekako volonterstvo, aktivnosti, nesebičnost davanja. Mislim da je tu naš Miroslav kroz ovih 15 godina stalnih, neprestanih poticatelj u školi i ja mu se u svoje ime i naravno svih nastavnika i učenika zahvaljujem. Ovdje je jedna dobra prigoda da zapravo se još podsjetimo što je kroz svih tih 15 godina doista bilo u tom radu. Evo, ja rekli bi svečano otvaram i evo, postavljam da nastavljate sa naravno sa ovim radom. Hvala lijepo. Hvala Stankovića sa gitarom, također naš učenik i budući dobitnik nekih priznanja, ali već možda ima neke. Izvolite. Kratka prezentacija našeg dosadašnjeg rada. Nije to sve, od onih 182 akcije događaja, danas ovo 183. Izdvojio sam jedan dio, pa ćemo sada pogledati tako jedan mali vremeplov i uživajte. I možda nećete sve uspjeti pročitati jer prezentacija ide brzo, ali nije ni bitno, bitno je samo malo da vidite kako je to išlo.
Lijepi pozdrav svima u ovom broju koji smo se kupili ovdje. Evo, pozdravljam prvu ravnateljicu i Kseniju u ime Katehetskog ureda, ali doista najviše želim zahvaliti na pozivu vašem profesoru i mom kolegi po struci, a i prijatelju dugogodišnjem Miroslavu Radiću. Ja sam još kao student teologije prvi put čuo za vas kao Agape i kao član Frame tada na Trsatu. Vidjeli ste iz nekih prezentacija da je ova zajednica samih početaka bila doista involvirana u sve pore ovoga grada i svugdje gdje se nešto dobro događa, gdje se nešto radi. A onda kasnije, evo i kao novinar Novog lista, sam s radošću nekako nastojao zabilježiti ono sve što bi mi preko Miroslava najčešće došlo i prenijeti da što više ljudi u ovome gradu čuje za Agape. Evo, kao što sam rekao, od početka nekako pratim sa doista puno pažnje rast ove zajednice koja je doista, ovih 15 godina postigla puno toga. Evo, dio, ja vjerujem, samo smo vidjeli onoga što se ovdje događalo i što je proizašlo prvenstveno iz srca profesora Radića i svih onih koji su bili dio ovih generacija koji su djelovali i živjeli zajedno sa ovom zajednicom Agape. Meni je pripala doista čast, ali stvarno zadovoljstvo da vam nekako u par riječi predstavim list kao list Agape, a onda i kratko bi se osvrnuo neki moji osobni dojmovi na rad ove zajednice. Kad mi je Miroslav spomenuo da će biti izdan ovaj list prigodom 15. godišnjice, doista mi je bilo drago da se na jednom mjestu pokuša zabilježiti sa što više fotografija, ali i riječju ono što je ova zajednica nekako dala ovome gradu, ovome društvu, našoj crkvi ovdje u gradu, ekumenizmu, dala svakom čovjeku koji je možda i na nekakvoj margini društva, koji dan danas nije priznat. I kako sama riječ kaže, doista ta ljubav koja se daje, Agape, razljevala s ovih 15 godina. I vjerujem da ste svi imali prilike, ako ništa drugo, prelistati ovaj 3. broj lista, koji je nekako podijeljen u 2 cjeline. U prvoj cjelini je nastojalo se nekako sažet ovih 15 godina djelovanja Agapea, prvenstveno kroz sliku. Znam da mladi više vole danas sliku nego riječ, pa mi je drago da jako puno je fotografija svih dosadašnjih generacija se ovdje pronašlo. Neke od vas osobno ovdje i poznajem koji su našli svoje mjesto u ovom listu, pa mi je drago se bilo prisjetiti nekih lica koja nisam i tako već dugo i vidio. A u drugom dijelu je 42 vjeronaučna eseja, dakle razmišljanja mladih ljudi koji su bili ili jesu dio ove zajednice i koji su kroz zajednicu proživljavali i svoje čovještvo bi rekli, ali svoju nekakvu vjerničku pripadnost koju su na jedan najljepši način kroz jednu zajednicu zajedno izražavali, izražavate i dalje, oni koji ste dalje dio ove zajednice, a oni koji nisu, ja vjerujem da su pronašli jedan nekakav novi put kako u društvu, kako u crkvi dati svoj doprinos. Tako da svakako vrijedi ovaj list ne pročitati onako odjednom od prve do zadnje stranice, nego ga imati uvijek negdje blizu kad nam ponestane nekakvih poticaja, inspiracija. Nekako smo danas, ja vjerujem kao ova generacija posebno, pa rekao bi bombardirali ono što se često čuje riječ sa svim i svačim, pomalo se umaramo sa puno tih ponuda što nam se nudi, imamo svojih osobnih nekih obaveza i ono što želimo učiniti, a sve to nekako da stane u 24 sata, da uspijemo rasporediti u neko naše vrijeme, često puta nam fali i snage da to možemo nekako gurati dalje, da ustrajemo. Sami bi jako teško to mogli. Ja vjerujem da je vizija profesora Miroslava kad je pokretao zajednicu, bez obzira što bi puno ovih mjesta gdje ste bili kao zajednica, mogao on sam posjetiti, a i sami posjećivo, ali puno je ljepše i puno veći trag ostaje kada zajedno nešto činimo, zajedno nešto radimo. Tako da
evo ne samo ono što je zabilježeno u listu riječju i slikom, nego ono što je ostalo kao trag u našim srcima, u ovome gradu i ono što je dalje Agape daje kao trag, a to je taj jedan zajednički angažman u ljubavi koji ide prema čovjeku. Čovjeku koji, kako ste vidjeli, se nalazi po različitim institucijama, dakle od onih slijepih, slabovidnih, beskućnika, siromašnih na razne načine, oni koje mnogi neće pogledati danas u društvu. Evo, nekako i moj život je usmjeren zadnjih 10-15 godina prema takvim ljudima, gdje se doista radujem svakome od vas i od nas, rekao bi, ljudi ovoga grada koji izdvoje malo vremena, a u to vrijeme utkaju svoju ljubav, da bi prepoznali jednog takvog čovjeka. Nažalost, takvih ljudi je sve više iz nekih naših krugova gdje bi se malo i začudili, pa kako netko ko je do jučer imao jednu sigurnost u životu, kako on danas se nalazi u nekom mraku ovoga grada, u nekakvoj instituciji, daleko od možda članova svoje obitelji, od nekadašnjih prijatelja. I ta samoća ubija, ta jedna odbačenost, jedan osjećaj kad čovjek smatra da nije dovoljno koristan, da više jednostavno njegov život ne vrijedi, da on nema šta pružiti. Jedan posjet Agapea ili neke takve zajednice, ljudi koji srcem idu među one koji su, ja ih često nazivam, gubavci ovog našeg vremena, jer gubavac je nekad bio čovjek koga su skrivali po nekakvim spiljama, van grada su ih tjerali, dakle ljudi koji zbog svoje bolesti nisu smjeli biti dio toga društva, dakle građani drugoga reda. Danas je takvih gubavaca i među nama, oni koji jednostavno ovakav način života, ovaj sustav, opet negdje gura po strani. Evo, i drago mi je da ustrajete, taj pojam ustrajnosti je nešto što je danas jako vrijedno, jer puno je, vidite i sami, jako lijepih inicijativa, ideja koji se događaju oko nas, ali kao da nemaju neko plodno tlo, da nakon što se danas učine, da se nastave činiti i dalje. Nego jednostavno nekakvim entuzijazmom nastanu i onda brzo nestanu, kada možda jedna generacija ljudi koji su to nekako poticali, gurali, jednostavno ih više nema. Evo, zahvaljujući profesoru Radiću, zahvaljujući vama i onima koji su bili prije vas, Agape živi. I koliko je dragocjeno ovome gradu, ja vjerujem za 10-15 godina pokazat će neke nove prezentacije, neki novi brojevi, gdje će biti samo ukratko zabilježeno ono što Agape čini, daje za ovaj grad. Budimo svjesni, ovaj grad ne čine neke njegove zgrade, ne čine njegove vlasti, ne čine nešto što se možda na medijima nekako prvo vidi, nego čine oni ljudi koji nesebično daju sebe da bi ovaj grad dobio jednu dodatnu prepoznatljivost, da u ovom gradu nitko ne bi bio zaboravljen, da ne postoji beskućnik u ovom gradu, da ne postoji onih bolesnih, napuštenih, starih kod kojih niko ne dolazi. Evo, taj grad zapravo je onoliko velik koliko ima takve ljude koji će takve ljude prepoznati. Evo, i drago mi je i ponosan sam doista i Bogu zahvalan da Agape ustraje, da 15 godina je veliki put koji je do sada pređen, ali ja vjerujem, poznavajući Miroslava, da je ovo sad jedna nekakva nova linija koju će povući i razmišljati već o nekoj novoj 183. 4. ili koje već akciji po redu koju će zajedno sa vama provesti. Evo, hvala vam svima što ste i vi dio toga i oni koji su bili dio toga, što su dopustili da svoje vrijeme ne provedu uzaludno, jer nijedna škola, ja vjerujem, nema zajednicu kao što imate vi, koja djeluje u kontinuitetu toliki dugi niz godina, dajući sebe za one malene, za one često, kako rekoh, neprimjetne, za koje možda ni ovaj sustav previše ne brine. Evo, ja bih vam samo poželio da, kako je ovdje na zadnjoj stranici istaknuti Papa Franjo, ne baš slučajno stavljen, da uvijek imamo nove poticaje u srcu, poticaje da činimo dobro, evo kako nas i sam Papa potiče da idemo prema onim siromašnim malenima i da jednostavno ne zaboravimo na one koji nas trebaju. Evo, ali nas ne trebaju možda samo pojedinačno, nego nas
trebaju zajedno. Evo, pa sretan 15. rođendan i hvala svima. Koji je još neumoran i ima svoju tradiciju već u gradu. Mi se bližimo kraju naših programa. Ja bih pozdravio još gospodina koji je naknadno došao. Ako ima netko još iz publike nešto reći, slobodno. Vi ćete kasnije kad pročitate, meni osobno reći. A pozivam još naše glazbenike da zajedno sviraju jedan broj. I onda ćemo rezati našu slavljeničku tortu koja se ovdje nalazi. Pozvat ćemo sve one koji imaju majicu Agape, neka dođu naprijed svi sa majicama. Vi ovdje dođete glazba. Oni koji imaju majice, neka dođu naprijed. Evo ovdje sa majicama. Malo se sad